Evo Sare Kolak, Sara u posljednjem svom trećem pokušaju, idemo Sara u završnici, hoće li to otići dalje? Ma bravo Sara! Ma bravo Sara, kako je sada to bacila preko dorbe, to smo htjeli vidjeti, bijelu zastavicu i to je odlazak u finale. U trećem hicu, pa te naše djevojke sve u trećem hicu bacaju, to je državni rekord, 64-30, to je novi rekord Hrvatske, to je prvo mjesto u kvalifikacijama. Nadam se da sam vas probudio, poštovani gledatelji, onako je išlo...